Dobar dan i dobrodošli u novu špiljsku avanturu. Danas sam se uputio prema jednoj špilji, još uvijek je otvorena. Tako da ćemo danas vidjeti kako ona izgleda iznutra. Evo me, već sam tu dosta blizu, nalazi se u šumi, naravno. Lijepe stijene. Sad ćemo se pripremiti pa da vidimo kako izgleda. Duboka 30 metara. Interesantna je što evo ima taj neki gornji i donji kat u kojem je nekad se slijevala voda dolje, tako da evo, lijepa priroda, lijepa špilja.
ljudi, evo toliko sa ove male kratke špilje. Interesantna, eto, zato što ima ta dva kata. Otvorena je tijekom cijele godine, pa eto, iz tog razloga je interesantno obiće, iako u većini ovih špilja ovdje ima zabrana od početka 10. mjeseca do kraja 3. mjeseca zbog zaštite populacije šišmiša koji žive u špiljama, da ih se ne remeti. Tada su špilje većinom zatvorene, no ova je kratka i vjerojatno u njima ne stanuju šišmiši tokom zime, tako da se može uvijek doći, obići i posjetiti. Jedna lijepa šumska šetnja. Hvala na gledanju i uskoro se vidimo na nekom novom zanimljivom mjestu. Lijep pozdrav do tada.